Pripremili smo posebno izdanje, puno novosti koje će uzdrmati svijet nogometa. Ako ste strastveni ljubitelj bijelih i ne želite propustiti ništa što se događa, odmah se pretplatite na naš kanal i pripremite se za iznenađenje. Hajduk Split na vrhuncu prvenstva ponosno zauzima prvo mjesto, ali kao što znamo, uspjeh ne dolazi bez truda. Tu na scenu stupa lukavi Mišo Krstičević, strateg koji poznaje svaki korak puta do slave. On i Baka Slišković prije 19 godina napisali su zlatno poglavlje u povijesti Hajduka. Danas Krstičević razumije da su pojačanja ključna za održavanje Hajduka na vrhu. Brojke su dobre, ali trebamo podići kvalitetu, tvrdi on uvjeren. Zaronimo u analizu ekipe. Obrana tvrđava. Zahvaljujući Karoglanu, taj segment postao je gotovo neprobojan. S protivnicima, uključujući Dinamo, koji se muče stvarati šanse. Međutim, ozljeda Melnjaka otkriva potrebu. Više opcija za lijevog beka. I ima nade na horizontu, s mogućim povratkom Kalinića. Krstičević naglašava važnost adekvatne mentalne pripreme. Sa glavom na mjestu, Kalinić može biti rješenje naših ofenzivnih problema, komentira on. Ipak, napad treba više od samog Kalinića. Ovisnost o Livaji je jasna, ali nedostaje taj ključni igrač na sredini terena, netko tko može kreirati igru i uzburkati protivničke mreže. Krstičević ističe potrebu za igračem s vizijom i sposobnošću u kreiranju igre. Krovinović ima potencijal, ali još uvijek nije idealni playmaker. I na kraju, poruka za vas, strastvene navijače. Vaše mišljenje je ključno. Ostavite u komentarima što mislite o mogućim dovođenjima i strategijama Hajduka. I ne zaboravite se pretplatiti na kanal za više novosti i ekskluzivnih analiza svijeta nogometa.